Evo nas u društvu dvije učenica, možete nam reći koji je razred, koja škola? Prvi, pa, prizerke. Prizerke, širokog prizerka? Da, da. Ste obje široko? Ja sam široko. Ja sam iz Mostara. Iz Mostara. I kako je široki u školu? Super. Super, ja. A kako je danas na proslavi zadnjeg dana nastave? Ekstra, super. Niste pili? Pa nismo. Ne daju vam još? Ne daju. Onda, šta, soko ne pilje? Soko, samo soko. Vi ste prave cure, cure. Pa jesam. Vrijeme vas, ja vidim, poslužilo. S te strane možete biti zadovoljni. Ima li nastavnika s vama? Ma nema, mi smo sami. Šta, niste ih htjeli voditi? Ma nisu. Povodom zadnjeg dana škole na prostoru Županije Zapadnohercegovačke i općine Široki Brijeg, ovdje na lokaciji šireg prostora Borka, poznatog širokobriješkog odmarališta, nalazi se velika masa učenika, što iz srednjih škola, što iz osnovnih škola, ali tu je jedan interventni tim, pa o čemu se konkretno radi, o kakvom je timu riječ, možete nam ukratko reći? Može, interventni tim čine otprilike 20 mladih, znači muških i ženskih, relativno jednako podijeljeni, od nekih 15 do 26-7 godina. To su najčešće studenti, u izuzetku da imamo još par, evo, skoro diplomiranih medicinara. Ove godine imamo isto tako čast da imamo trojicu specijalaca, rečemo, to jest ljudi koji se bave svaki dan s takvim slučajevima. Isto tako radimo u suradnji s GSS-om i civilnom zaštitom. I mi smo jedna volonterska organizacija, nastala otprilike prije 5 godina, čisto da smo primijetili potrebu od nas ovdje. Ja smo puno puta vidjeli da djeca budu alkoholizirani u stanjima, sa razni nekakvim ozljedama i sličnim stvarima. I vidjeli smo da smo potrebu. Da, kako protiče današnji dan, da li ste imali nekih intervencija, da li je bilo djece, kao što ste rekli, u alkoholiziranom stanju ili je bilo nekih drugih problema? Današnji dan, za razliku od mnogo prošle godine, je protiče jako, mislim, relativno tiho protiče. Imali smo samo jednu intervenciju, jedna djevojka bila u lagano alkoholiziranu stanju, ali nismo htjeli jednostavno zadržavati ovdje, ali smo vidjeli veću potrebu da je hitno ovdje. I već sam nam da je poslala kući da je nekako. Rekli ste da je stanje bolje nego prijašnjih godina, što znači da ste i vidjeli ovdje prisutni već više godina. Koliko ima godina da tu dolazimo? Pa već 5 godina ovdje dolazimo. I rečimo, primjećujemo da je intervencija policije, koja ste možda mogli primijetiti na samu ulaz u Borak, je učinila jako veliku stvar, zato što uzme alkohol na vodu. Rečimo, prošle godine prvi put smo uveli isto policiju, ovo sve, i za nekih sigurno 30-40% nam se smanjio količina djeca alkoholizirana u stanju općenito. Znači sve službe imaju odličnu suradnju, službe koje bi trebali primjetivati u ovakvim stvari. Pa u dobrom dijelu imamo dobru suradnju, rečimo s policijom, sa hitom, idemo zašto ove godine imamo sva mogućnost suradnje. Isto tako rečemo, naša čistoća nam je potrebna određen novi kezak za smeće, pa tako isto nastavimo održati tu neku ekološku svijest, tako da ostane smeće na to je za ovo. Da. Evo tu je s vama i kolega koji se može ukratko predstaviti. Evo, mi smo na nagovor i na poziv Kikija, kolegica, kolega i ja smo došli u ime Medicinskog fakulteta u Mostaru. Mi smo naime završna godina Medicinskog fakulteta, evo i nama je ovo sve već novo i tako. U svakom slučaju, kao što je Kiki već rekao, imali smo jednu intervenciju jutros, učenicu u alkoholiziranom stanju. Nama je ovo isto prva godina da sudjelujemo u ovakvom projektu, mislim da je ovo izvrsna stvar i da bi definitivno trebalo u narednim godinama recimo stupiti u kontakt kako sa hitnom medicinskom pomoći Širokog Brijega, tako recimo i Mostara kao jedne veće ove zdravstvene jedinice, gdje bi onda mogli mi neke stvari ovdje napraviti, ne znam, nekakve infuzice, nekakva hitna stanja, uboda insekata i tako, ali evo gledat ćemo, prve godine smo sad ovdje, dobro je, pa ćemo gledat za do godine da dovedemo. Vi ostajete danas, pretpostavljam, do kraja dana, ovdje se sva djeca ne povuku situacije. Mi smo tu, je, do večera, u pripravnosti. Pa najvatnije nek do nekih 7.30, tada neće lagano početi učiti. A imamo doktore, stvari koje trebamo pokušati i raspraviti, ponovno donijeti svoje ulazeći sam teren, mi smo stvarno vidjeli masu djece što uzrasta osnovne škola, što srednja škola, pa imate li neke brojke, koliko je danas djece od prilike prisutno? Pa, u prvom brojanju imali smo oko prilike 500 djece i onda se to kasnije povećalo, sad oko prilike, ja mislim da je brojka negdje između 700 djece. Sad je to teško
biti precizno, zato što u konstantu dolazi i odlazi. Ali uglavnom se kreće ta brojka od nekih 700 do 800, najviše 900. U svakom slučaju, lijepo je da se djeca na ovaj način druže, da su svi tu na jednoj lokaciji, nego da su ono kaže na više i vama djelovati, a isto tako i za njih je na neki način povoljnije da su svi tu okupili na jednoj lokaciji. Dobro, evo, ne znam, pored ovog što ste rekli, imate li još nešto za dodati? Pa evo, jedino što možemo nagledati... Neku poruku mu da poslati i djeci i roditeljima za buduće ovakve susrede. Ono što mi moramo kritizirati, to je, mogu bi se reći, nimala angažiranost inspektora. Znači, po pitanju prodaje alkohola maloljetnoj djeci, znači, ta prodaja alkohola je totalno nekontrolirana. Znači, možda u cijelom gradu ima svega 3-4 prodavnice koje nisu prodavale alkohol. Tako da, sama ta činjenica govori da inspekcije, po našem mišljenju, nimalo ne radi baš danas, kad bi trebalo najviše raditi. Isto tako, bilo bi nam drago da reći mi roditelj prepoznaju akciju, intervenciju i općenito da se više ljudi priključe, tako da možemo mi kvalitetnije raditi i možda na više lokacija se javljati i biti prisutni. Jer smo danas dobro par dojava da su djeca na području Blata isto smještena, a da mi tamo sad idemo, prije će hitna pomoć doći dva puta nego što smo mi uspili doći. Da, nemate ni mi toliko interventnih timova, sve lokacije. Jer 20 ljudi jedan može pokriti ovo područje, a još veće područje, sad je nemoguće s ovom količinom. Ništa, evo, vama hvala i svakako ugodan nastavak dana, što manje intervencija. Hvala. Hvala.